Lijep pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Županijska kronika. Evo što donosimo. U Splitu se održao 6. regionalni forum obiteljskog turizma. Solin je dočekao otvaranje novog vrtićkog objekta, dječjeg vrtića Cvrčak i novih učionica osnovne škole Kraljice Jelene. Od ponedjeljka srednje škole u Županiji prelaze na online model nastave, dok osnovne škole i maturanti nastavljaju po modelu A. Nadolazeća turistička sezona čini se bit će neizvjesnija od one prošle. Predsezone izgleda neće biti, a ono u što polažemo nade su eventualne last minute rezervacije. Neće biti, znači i sada znači su ili dolazi mali broj rezervacija ili uopće ne dolazi, tako da se mi nekako oslanjamo na last minute rezervacije, jer će i sami gosti, ako se odluči do zadnjeg trenutka, pratiti situaciju koja se događa. Nažalost, kasnimo u pripremi za sezonu. Ostale turističke zemlje poput Grčke i Turske već rade na promociji. Mislim da kasnimo, ako vidimo kako se već promoviraju druge zemlje, znate i sami, poput Turske, Grčke. Zato nam je, ja se nadam da ćemo nekako to nadoknaditi, zato je u biti najbitnije da postignemo nekako, znači, na nivou države jasne te stavove vezano za testiranje, tako da gosti zna i da se to dobro promovira prema van. Tako da gosti znaju da mogu doći, jel, u sigurnu destinaciju, jel. Ova pandemija, epidemija vjerojatno neće, kako čujemo, vrlo brzo završiti, ali ljudi su, turisti su željni putovanja i onda će naravno uvijek birati destinaciju u kojoj je jednostavnije doći i koja je sigurnija. Kad vi vidite druge zemlje koliko se trude, zapravo moramo ubaciti u petu brzinu. Ukoliko ubacimo u petu brzinu, možemo je spasiti. Činjenica je da neće biti putovanja sigurno negdje do sredine petog mjeseca, to znamo po restrikcije drugih zemalja. Dakle, imamo još neka dva mjeseca za izboriti se. Ukoliko mi ne stvaramo jedan pritisak sa ovakvim udruženjima i sa ovakvim događanjima, velika je šansa da će usporiti se sve to skupa i onda jednostavno ono malo gostiju koji će uopće putovati ćemo izgubiti zato što će preletjeti Hrvatsku i otići u neke druge zemlje koje su se jako dobro promovirale i iskomunicirale. Ove godine ne govorimo o promociji naših ljepota, kao što je svake godine. Ove godine govorimo o promociji sigurnosti, o promociji jednostavnosti putovanja, o promociji na koji način je organizirano sve to da gost može uživati u svom odmoru, a ne strahovati zapravo o potencijalnom COVID. Testovi su preskupi. Ne može se lako ni rezervirati ni doći na red za testiranje. To se treba olakšati, istaknula je Martina Snimac Kalcina iz zajednice obiteljskog smještaja. Što nam donosi nadolazeća turistička sezona, nitko u ovom trenutku ne može reći. No porast broja oboljelih, kako u Hrvatskoj, tako i u ostatku svijeta, nije ohrabrujući. Solin je svečano dočekao otvaranje novog vrtićkog objekta, dječjeg vrtića Cvrčak i novih učionica osnovne škole Kraljice Jelene. Otvorili smo vrtić, novi vrtićki objekat Gabriel koji će primiti 90 djece. Dakle, srce nam je zaista ispunjeno radošću zato što će sva naša djeca, neupisana djeca, dvoje zaposlenih roditelja u gradu Solinu naći svoje mjesto u ovom novom vrtiću. Vidjeli ste sami kako izgleda ovaj vrtić. Dakle, ovo je jedna inovacija, jedna moderna gradnja, jedni novi prostori, tako da zaista, evo, zahvaljujem se još jedanput roditeljima na strpljenju što su imali razumijevanja za čekanje otvaranje ovog velikog vrtićkog objekta. Investitori su grad Solin i Splitsko-dalmatinska županija kao osnivač osnovnih škola na ovom području. Gradnju je sufinanciralo i Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Evo, ja izražavam zadovoljstvo što smo, evo, za manje od dvije godine, usprkos ovoj specifičnoj situaciji i okolnostima u kojoj jesmo, uzrokovani ovom pandemijom, ipak ovaj projekt na zadovoljstvo svih nas zajedno, a posebno djece i roditelja, ovaj projekt konačno doveli kraj. Čovjeka veseli kad nešto gradi i radi tamo gdje ima života. Gdje nema života, vjerujte mi, svi projekti ovoga svijeta su uzaludni. Zato je jako bitna upravo ovakvi objekti, ovakvi
poduzetnici koji će na neki način i svoju djecu privoditi u sredinama u kojima se ovakve stvari događaju. Ja se sjećam 2005. kad sam postao gradonačelnik, u Solinu je bilo negdje oko 370 djece u vrtiću. Danas je u vrtićkoj dobi. Danas je preko 900. Sjećam se da je bilo 7 ili 8 objekata, danas je 14. Sjećam se da smo imali svega dvije osnovne škole, a danas su 4 osnovne škole plus ovaj aneks. To je uistinu radost. Grad Solin nastavlja ulagati u djecu. Najmlađi grad u Hrvatskoj želi odrastati sa svojom djecom. Srednje škole od ponedjeljka ponovno se vraćaju online nastavi. Učenici završnih razreda te osnovnoškolci ostaju po modelu A. Čak 1800 učenika u samoizolaciji te 145 zaraženih u Splitsko-dalmatinskoj županiji razlog su ovakve organizacije nastave. Na današnji dan možemo reći da u Splitsko-dalmatinskoj županiji 145 učenika je pozitivno na COVID infekciju, da je više od 1800 učenika u samoizolaciji, što znači više od 80 razrednih odjela. Od toga 51 razredni odjel koji se nalazi u samoizolaciji su učenici iz srednjih škola. U postotku zaraženosti učenici srednjih škola su više izloženi i više zaraženi. Dakle, mi imamo više od 50% zaraženih učenika u srednjim školama, što evo, nas je dovelo do zaključka da u suradnji s epidemiolozima u sklopu razgovora u stožeru, gdje na dnevnoj bazi pratimo podatke i analiziramo situaciju i u školama kao i u cijeloj županiji, da dođemo do zaključka da jednostavno ova dva tjedna nastavu u srednjim školama pokušamo organizirati tako da učenici srednjih škola od prvog razreda do trećeg nastavu prate na daljinu po modelu C, dok će učenici završnih razreda srednjih škola, strukovnih škola, a i gimnazija nastavu pratiti u školi po modelu A. Zbog više kontakata upravo su učenici srednjih škola izloženi zarazi. Osnovne škole nastavljaju po modelu A. Nažalost, po pitanju broja oboljelih te onih hospitaliziranih, situacija nije ohrabrujuća, istaknuo je načelnik stožera Splitsko-dalmatinske županije Luka Bečić. Sve više oboljelih su upravo mlade osobe. Imamo iz KBC-a službeno izvješće, a tu vidimo, nažalost, jedan povećani broj hospitaliziranih. Jučer smo imali 74 osobe na liječenju u našoj bolnici u Splitu. Danas je taj broj 81. Jučer smo također imali 15 ljudi na respiratoru. Danas je taj broj 17. Evo, kao što ste imali priliku čuti od ljudi iz samog KBC-a, brojevi na respiratoru na poseban način zabrinjavaju. Ako usporedimo da smo u vremenskom razdoblju kada smo imali i oko 200 ljudi smješteno na liječenju u KBC-u, imali manji broj ljudi na respiratoru, znači to je ono što daje itekako snažnu poruku da budemo maksimalno odgovorni kao svaki pojedinac. A isto tako, evo, kad je riječ o preminulim, u posljednja 24 sata jučer su dvije osobe preminule, danas također imamo dvije preminule osobe, 56. i 44. godište. I sve ove mjere koje donosimo, znamo, već smo ovdje 13 mjeseci, skupa zajednički, ja bih rekao, u jednoj borbi sa ovom pandemijom. Uvijek je bilo bitno zaštititi, sačuvati zdravstveni sustav, socijalni sustav, zato i ove mjere koje smo donijeli u kontekstu školstva. Veliki su problem privatna okupljanja, istaknuo je Bečić, a dodatno pooštravanje mjera ovisit će o eventualnom rastu oboljelih te razvoju situacije. Poštovani gledatelji, pratili ste Županijsku kroniku. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!